Svjedoci smo lutanja hrvatske vlade koja svoju nesposobnost izvršenja obećanja rješava uzimanjem od građana, a najteža je situacija u Slavoniji, kazao je predsjednik županijske organizacije HSS-a Zvonko Pongrac. U posljednjih 10 godina iz Slavonije se iselilo 45.000 mladih, a seljaci su na rubu egzistencije, upozorio je. U HSS-u stoga zahtijevaju da se što hitnije u Slavoniji održi tematska sjednica vlade. Jer je Slavonija definitivno postala regija koja, umjesto da ima dukate što je tradicija, Slavonija danas postaje praktički jedna socijalna regija, regija u kojoj socijala prevladava, regija u kojoj će se morati, nažalost, davati iz državnog proračuna sredstva da bi ljudi uopće preživjeli. Sramotno je da Hrvatska uvozi više svinjetine nego sve članice Europske unije zajedno, nastavio je Hrg. Sramotno je da se ništa ne ulaže u poljoprivredu i da vlada ne vodi brigu kako će u budućnosti prehraniti svoje građane, zaključuje. Čini mi se da u stvari je problem u nesvaćanju glavni ljudi u vladi uopće problema poljoprivrede i proizvodnje hrane i očuvanja sela, pa ministar za poljoprivredu jednostavno nema dovoljno snage da se uspije izboriti za te potrebe koje hrvatsko selo ima. U HSS-u smatraju kako je prijedlog novog zakona o državnoj zemlji udar na hrvatske seljake jer omogućuje podobnim kupcima iz EU da jeftino dobiju hrvatsku zemlju. Predsjednik HSS-a upozorio je kako se danas ponovno u vladi zapošljava bez natječaja po političkoj crti.